temu svih problema koji su se događali u posljednjih 15 godina od kada je stara sljemenska žičara koja je vozila 40 godina prestala sa svojim radom. Ja ću danas vrlo kratko govoriti o tom povijesnom dijelu, jer činjenica je da je žičara izgrađena, da će kroz dva tjedna biti puštena u rad i sada trebamo gledati u budućnost. Sjetit ćemo se krajem 2018. godine kada je bio rok koji je bivša gradska uprava postavila za dovršetak gradske žičare. Kolega Petek i ja smo pokušali prezentirati sve loše što je u tih prvih 11 godina od prestanka vožnje stare žičare se događa. Međutim, tada nismo mogli ni sanjati što će se događati sljedeće 3 godine. Preplaćeni projekt koji je na početkom 2019. godine potpisan ugovor od 300 milijuna kuna, znamo da je današnji trošak žičare 750, a vjerojatno će biti i više milijuna kuna. Ali sada kada je žičara izgrađena, ona mora biti stavljena u funkciju. Kapacitet žičare od 1000 putnika po satu, naravno kada to epidemiološke mjere dozvole i 10 putnika po kabini, potrebno je maksimalno iskoristiti. Posljednji pisani dokument vezan za cijenu karte žičare bio je još u doba bivšeg gradonačelnika i stajalo je 50 kuna vožnje u jednom smjeru. Jučer smo čuli od zamjenika gradonačelnika kako nova gradska uprava odustaje od te ideje i apsolutno ih u tome podržava. Međutim, cijena karte mora biti pristupačna svim skupinama građana grada Zagreba kako bi žičara mogla iskoristiti svoj maksimalni kapacitet. Ono, analizirajući sa kolegicom zastupnicom Dinom Vasić i kolegom Petekom, neki naš izvorni prijedlog je da cijena karte povratne za četveročlanu obitelj ne smije biti veća od 100 kuna. To je cijena koju smatramo da bi bila prihvatljiva, da bi obitelji mogle tu žičaru koristiti i da izbjegnemo sve ove današnje situacije, jer danas ako nakon ove konferencije se popnete gore na vrh sljemenske žičare, vidjet ćete nepregledne kolone, nepravilno parkiranih automobila, jer trenutno ne postoji žičara, odnosno žičara još uvijek nije u funkciji. Zbog toga predlažemo da cijena karte pojedinačne bude 30 kuna povratno za odrasle osobe i 50% popusta za djecu, odnosno mlade do 15 godina i starije od 65 godina. To bi konkretno značilo da bi cijena za četveročlanu obitelj, dvoje roditelja i dvoje maloljetne djece bila 90 kuna. To smatramo optimalnom cijenom, ali istovremeno predlažemo da Z, kao upravitelj žičare, složi i određene dodatne modele gdje bi se cijena karte žičare spojila sa parkingom na donjoj stanici žičare, također sa Z-ovim kartama, odnosno Z-ovim pokazom, ali isto tako u zimskoj sezoni i sa ski pasom, odnosno da se kroz jednu ulaznicu može kupiti, dakle, za žičaru i ujedno i za skijašku kartu za skijanje na samom sjeveru. Želimo da Medvednica postane produženi dnevni zeleni boravak Zagrepčana i svih naših gosti također. Želimo da se iskoriste svi potencijali žičare i stoga je vrlo bitno da ona bude dostupna svima što se karata tiče. Nažalost, tijekom izgradnje žičare moglo se već krenuti u planiranje sadržaja koji bi se dodatni ponudili na Sljemenu, koji bi se ponudili na Medvednici, no do toga nije došlo. Tamo postoji jako puno ustanova, institucija, što državnih, što gradskih, koje očito treba koordinirati kako bi se tako nešto dogodilo. Postoji Park prirode Medvednica, postoje razni objekti koji su u vlasništvu holdinga, podružnica također holdinga upravlja sa skijalištem, Z upravlja sa gornjom postajom, postoje odašiljači i veze, postoje Hrvatske šume koje također imaju određenu nadležnost i sve je to potrebno koordinirati. Stoga će naš prijedlog za sljedeću sjednicu Gradske skupštine biti da uputimo gradonačelniku jedan zaključak kojim ga želimo potaknuti
da grad Zagreb bude onaj koji će inicirati koordiniranje i planiranje svih budućih sadržaja koji mogu biti na Medvednici. Ukoliko sadržaja neće biti, žičara neće biti toliko iskoristiva jer neće biti toliko interesantna svim posjetiteljima ako će sve ostati kako je.